Хочешь, хочешь. Он... Добре, можна буде мало поміняти. Jednom na bolji način sastavljati, a sve je razlog da ima neki rezultat iza ovoga. Nadam se da ćemo to svi shvatiti i da ćemo doprineti svi da do tog rezultata dođe. Ipak je ovo jedan početak, svi se mi učimo na početku, ali se nadam da ćemo sve to izvesti kraju i taj projekat koji je zamišljen, prvo njega ćemo da ostvarimo, a zatim ćemo gledati da još nešto konkretnije omogućimo i jednoj i drugoj strani u smislu projekata, ogledalo projekti, tako da budemo na kraju svi zadovoljni. Hvala vam ipak što ste došli i što ste se odazvali. Evo to. Hvala predsjedniče, neko želi se vas s bugarske strane da kaže nešto dugo. Nije, blagodarime za pokanata, privestvame projekta. Kultura, и като език, и като вяра, така че смятам, че ще бъде много хубаво и със желание ще го работиме, този проект. И тук нататък ние сме се събрали, за да видим някои практически неща, как ще се случат, как ще ги направим, как ще ги организираме. И вече в разговора, където имаме различия, ще ги поставяме и ще ги решаваме. Predviđeno je da najprije prezentujemo ovaj projekat, da vas upoznamo u stvari sa Euroregionom i sa njegovim nekim aktivnostima i da zajedno prođemo kroz predlog tih aktivnosti i mera, odnosno taj akcijni plan, da dogovorimo i taj financijski okvir na kraju krajeva.